Cijenjeni gledatelji, ovo su Kroinfo vijesti za 8. travnja. Andrej Plenković, zastupnik u Europskom parlamentu, izrazio je žaljenje zbog presude raspravnog vijeća Međunarodnog kaznenog suda za bivšu Jugoslaviju, koje nije prepoznalo odgovornost Vojislava Šešelja za zločine tijekom agresije na Hrvatsku i Bosnu i Hercegovinu. On kaže kako je sažeto obrazloženje presude izloženo od predsjedavajućeg sudca Antonetija bizarno, pravno neutemeljeno u suprotnosti s prijašnjim odlukama suda u vezi sa zločinačkim karakterom projekta Velike Srbije, te u cijelosti pogrešno utvrđuje činjenično stanje. Plenković objašnjava da osim temeljite analize cijele presude, bit će potrebno dobro proučiti i izdvojeno mišljenje sutkinje Latanzi. Budući da je Šešelj optužen za najteže oblike zločina protiv čovječnosti te kršenje zakona i običaja ratovanja, očekuje da će Haško tužiteljstvo podnijeti žalbu protiv ovakve prvostupanjske presude, kaže Plenković. Jednostavno se i brzo izrađuju, lako postavljaju, a njihov zvuk rijetko kojeg ljubitelja glazbe i narodnih igara ostavlja ravnodušnim. Ivan Pijuković je po našim saznanjima jedini izrađivač bunjevačkih zvečki u Hrvatskoj zajednici na sjeveru Bačke. Kaže, to je instrument čija izrada ne zahtjeva poseban napor i umijeće, naravno pod uvjetom da imate odgovarajući alat. Zvečke su u stvari, moglo bi se tako nazvati, jedan mali muzički instrument. Koliko sam ja sad opet upućen, zvečke udaraju na kontru, znači kako instrument kontra udari, tako i igrač udara na kontru i tako prati u stvari i onda ajde recimo da može biti jedan mali muzički instrument. Znači zvečke se uglavnom koriste samo pri folkloru, znači ne koristi se, nije dio nošnje, jeste da pripada Hrvatima, bunjevcima, mislim da smo mi jedini koji koristimo zvečke u igri, možda Poljaci, ali ja nisam to vidio, samo sam čuo, ali jedino što znam da samo naši Hrvati koriste zvečke. Najbolji materijal za izradu zvečki je mesing, to jest ligura, bakra i cinka. Ja napravim takvih 6 komada, evo znači 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 komada. Ti 6 komada ćemo uzeti, ima jedan metalni nosač, na taj metalni nosač ćemo postaviti, ima znači zakovice. Tu je na tom metalnom nosaču postavljena izbušeno, postavljena navoj, urezana navoj i postavimo i to je već jedan. Znači tu ćemo dodati još dva i kad to se postavimo dobijemo onda. Evo i to je recimo zvuk jedne zvečke. Uz ovaj specifični instrument Ivan Pijuković na starinski način izrađuje i bičeve, ali oni se sve manje traže. Zvečke s druge strane vrijeme očito nije pregazilo jer ponude za kupnju još stižu. Vojvođanski Mađari podnijeli su više zahtjeva nego što je osigurano novca u prvom natječaju za dodjelu sredstava namijenjenih razvoju poljoprivrede i poduzetništva vlade Mađarske. Zastupnik fondacije Prosperitati Balint Juhas kaže za RTV da je primljeno preko 2400 prijava na 10 natječaja. Najveće interesiranje vladalo je za kupovinu poljoprivredne mehanizacije, opreme za navodnjavanje, strojeve i opreme za mikro i mala poduzeća, te kupovinu kuća za mlade bračne parove. Građani s dvojnim mađarskim državljanstvom podnijeli su više prijava nego što je dostupno sredstava. Pravi natječaj je vrijedan 3,2 milijuna eura, a sredstva je osigurala vlada Mađarske u sklopu programa vrijednog ukupno 160 milijuna eura. Koliko će biti dodijeljeno Mađarima izvan matice putem natječaja spomenute fondacije u ovoj i narednoj godini. Novi broj tjednika Hrvatska riječ koji je danas izašao na kioscima piše o komentarima na oslobađajuću presudu Šešelju. List se bavi predstojećim izborima u Srbiji te u tom kontekstu analizira sudjelovanje političkih stranaka nacionalnih manjina. Možete pročitati reportažu sa snimanja dokumentarnog serijala o bunjevačkim tamburašima u produkciji Hrvatske radiotelevizije. Hrvatska riječ donosi i tekst o pripremama za sjetvu u Srijemu, kao i o spomeniku Svetoga Trojstva u Subotici, koji bi uskoro trebao biti vraćen u središte grada. U intervju za tjednik govori Mato Jurić, predsjednik zajednice protjeranih Hrvata iz Srijema, Bačke i Banata.
Uskršnji koncert u Subotičkoj katedrali Svete Terezije Avilske biće održan u nedjelju 10. travnja. Sudjelovaće katedralni zbor Albe Vidaković, katedralni zbor Svete Terezije, kolegijum Musicum Catholicum, katedralni dječji zbor Zlatni klasovi, te sopranistica Alenka Ponjević, Bela Anišić, Rog i Kornelije Vizin, Orgulje. Dirigent će biti Miroslav Stantić, a početak koncerta je u 19 sati. Poštovani gledatelji, bilo bi to sve za danas u ovotjednim Kroinfo vijestima. Hvala na pozornosti.